Nakon 9. kola nogometaši Osijeka zasjeli su na 3. mjesto tablice državnog. Naime, po riječkoj Kantridi bijelo-plavi su jučer pred oko 5000 gledatelja po sunčanom, ali hladnom i vjetrovitom vremenu svladali u gradskom vrtu Šibenik sa 4:1. Budući da su do ovoga kola šibenski crno-žuti po broju bodova bili izjednačeni s Osječanima, momčad Ante Čačića zaigrala je od prve minute beskompromisno, borbeno i organizirano, što joj je donijelo vrijedan uspjeh. Prvi pogodak Osijek je po 56. minuti. S lijeva je centrirao Bakir Beširević, uz Bičanića, Pamića i Lulića najbolji u redu, a pred vratima Šibenika nespretan je bio Dževdet Murići i zatresao glavu mrežu. U drugom poluvremenu gledatelji su vidjeli još 4 pogotka i zadovoljni otišli kućama. Na 2:0 solo prodorom je povisio robusni Igor Pamić. Bilo je to u 51. minuti. Samo 4 minute kasnije na semaforu je već pisalo 3:0. Ovaj put sve je sam obavio Miroslav Bičanić i križajevski slalom okrunio euro pogotkom. Kad su se domaći samo malo opustili, stigla je pravodobna opomena. Strijelac je nakon proigravanja Karabega bio Ačka. Konačan rezultat postavio je Petar Krpan u posljednjim trenucima susreta nakon što je šibenski vratar Jurjev odbio loptu koju je uputio Pamić. Svakako treba zabilježiti detalj iz 60. Tada je Murići, strijelac onog prvog pogotka za Osječane, koji je dakako pripisan Bešireviću, opet zaprijetio vrataru, ali se Jurjev ovaj put nije dao iznenaditi. Jučerašnju utakmicu dobro je sudio Veselko Bebek iz Rijeke, a za Osijek su nastupili Perić, Beljan Vidović, Rupnik, Lulić, Ergović, Popesku, Bičanić, Pamić, Beširević i Vukoja. U drugom dijelu priliku su dobili i Galinović, Krpan i Zgrablić. U slavonskom derbiju 9. kola prve Hrvatske lige u Slavonskom je Brodu domaća Marsonija svladala Cibaliju iz Vinkovaca s 2:1. Na tablici i dalje vodi zagrebačka Croatia s 22 boda, ispred Hajduka s 20, dok su Osijek i Varteks 3. odnosno 4. sa po 16. Brođani su 6. s 13, a Vinkovčani 9. s 9 bodova. Posve neočekivano na Bikari je u subotu slavila gostujuća momčad. Čakovčani u crveno-bijeloj opremi, međutim, nadmudrili su metalce i pobijedili čak sa 4:1. Iznenađenje je najavio Mihalković već u 3. minuti, a na 2:0 za Čakovec Union povisio je raspoloženi Mujanović 20 minuta kasnije. Tračak nade narančasto-crnima donio je Alen Šundalić, spretno uguravši loptu u mrežu Grbavca u 37. minuti. Na žalost domaćih, u nastavku su strijelci bili još samo Teskač i Ratajec, pa su gosti uzdignutih ruku dočekali posljednji zvižduk suca Halačeka iz Virja. Pred samo 100-tinjak gledatelja koji su razočarani napustili prohladnu i vjetrovitu Bikaru. Očekuje se međutim da će sutra u derbiju 6. kola druge Hrvatske lige Sjever u Osječkom Donjem gradu biti mnogo više gledatelja. Naime, momčad Olimpije u subotu je odnijela bodove iz Hodošana gdje je pobijedila s 2:1 pogodcima svog najboljeg strijelca Zorana Zekića, pa sad na tablici zajedno sa Spačvom Otok prati vodećeg Slaven Belupa iz Koprivnice sa samo 1 bodom zaostatka. A sutra se baš sukobljavaju Olimpija i Spačva Otok. Početak susreta je u 15 sati. Na 4. mjestu inače zasad je Novak Čepin koji ima 11 bodova, 1 manje od Donjograđana i Spačve Otok.